U dvorani na Bijelom brijegu u toku je manifestacija pod nazivom Rastimo uz ples. O čemu se zapravo radi, reći će nam naša kolegica Elvira Marić, koja se u ovom trenutku nalazi na mjestu događaja. Elvira, da li se čujemo? Anele, čujemo se, baš kao što si kazao, ovdje u dvorani na Bijelom brijegu u toku je manifestacija Rastimo uz ples. Ovaj projekat prošle godine pokrenule su javne ustanove, dječji vrtići Mostar i Ciciban, a prije 4 mjeseca pridružio im se integrativni vrtić Sunčani most i Centar za djecu i omladinu s posebnim potrebama Los Rosales vrtić Kolibri. Manifestaciju je otvorio načelnik odjela za društvene djelatnosti grada Mostara Bože Ćorić i stručna savjetnica gradonačelnika grada Mostara Radmila Komadina. Nešto više o ovoj manifestaciji i njenom cilju reći će nam direktorica javne ustanove Dječji vrtići Ciciban, Dženana Šagetalo. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, recite nam, kakva je ova manifestacija, o čemu se zapravo radi? Ova manifestacija je pod nazivom Rastimo uz ples, znači djeca na trgovima 2016. godine. Cilj nam je, znači, da muzikom i plesom povežemo djecu sa cijelog Balkana. Ovo će biti tradicija, znači, koju je započeo Dječji vrtić Ciciban i Dječji vrtić Mostar, uz integrativni vrtić Sunčani most i Centar za djecu i omladinu Los Rosales. Mi se nadamo da će sljedeće godine će nam se i priključiti, znači, još vrtića sa područja grada Mostara, kao i šire, koji će svojim, jeli, područjima moći također da organizuju ovakvu manifestaciju. Koliko ste zadovoljni odzivom? Ja uvijek kažem, može uvijek i bolje. Danas je trenutno sa nama oko 150 mališana, znači uzrasta od 3 do 6 godina. Mi se nadamo da će sljedeće godine biti još veći broj priključivanjem još, znači, vrtića. Danas u isto vrijeme, znači u 6 sati, ukupno, znači, pleše 14.680 djece sa područja Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, distrikta Brčko, Republike Srpske. Tako da se nadamo da će se ovo i dalje širiti i biti jedna tradicija muzike i plesa za djecu predškolskog uzrasta. Hvala vam puno. Dakle, kao što možete vidjeti, poštovani gledaoci, dvorana na Bijelom brijegu prepuna je mališana koji plešu isti ples. Toliko za ovo javljanje. Elvira, hvala ti na ovom javljanju, a mi tebe ostavljamo u ovom okruženju da uživaš zajedno sa mališanima.